Linđevci kolendali ispred zgrade grada. U Čilipima otvoreni mirisi Božića. U Gospinom polju održan stolno-teniski spektakl. Dobar vam dan, poštovani gledatelji, u vijestima Libertas televizije i nazdravlje vam Badnji dan. Badnjak u Dubrovniku je poseban po mnogo čemu, a osim što je stradu najljepši upravo na današnji dan, Badnjak u gradu obilježila je i Linđova kolenda. Više o svemu donosimo vam u temi dana ukratko i na početku vijesti. Nek nas upravo ovaj osjećaj Božića svakodnevno podsjeća na to da svojim primjerom i djelovanjem širimo toleranciju i uvažavanje u društvu u kojem živimo i djelujemo. Uz riječi naše tradicionalne dubrovačke kolende, Božić, eto sutra sviće, nek se pjeva, nek se viče, po milosti gospodina, mnogo ljeta i godina. Svima vama i vašim obiteljima čestit i blagoslovljen Božić. Blagdansko doba na krajnjem jugu nezamislivo je bez mirisa Božića u Konavlima, a udruga Agroturizam Konavle ove godine pripremila je najbolji program do sada. Lijepo je poći u Konavle, a još je ljepše poći u vrijeme adventa. A kad se još potrefi otvaranje mirisa Božića u Konavlima, prilika je za spojit ugodno s korisnim. Ove godine program možda najbolji do sad. Pa mi to nastojimo da svaki budu bolji od onih prethodnih, jer neko iskustvo nas pomalo i uči, osjećamo što ljudi očekivaju od nas, pomalo pratimo i trendove što se događa vani, mi svake godine putujemo, učimo od drugih i onda to nastojimo primijeniti, tako da mislim da to ipak daje rezultate. Jedna od novina ove godine je i urbanizacija Menestre, koja je prije par dana došla na Stradun. Pa naravno, rekli smo, moramo svaku godinu uvesti nešto novo, došli na Stradun, to je bio, rekli bismo, jedan performans, jer nije to bila klasika, nego nešto što će više skrenuti pozornost ljudima, tako da onu pravu Menestru dođu kušati Konavle. A svi ljubitelji Menestre znaju da je 28. ovog mjeseca rezerviran upravo za nju. Ove godine Menestra se vraća korijenima. Menestra je u stvari, nisu više ekipe natjecateljske, nego se Menestra sprema u agroturizma, to je na 8 mjesta se sprema zelena Menestra. To je sad jedan sasvim drugačiji oblik, jedan drugačiji nivo, dakle Menestra se vratila na mjesto gdje odakle kreće u konavolske kuhinje, ono, po starinski bi rekli konavolske komine, po starinskim receptima, tako da je taj način puno bolji nego je bio prije i naravno ljudi koji dođu moće kušati one prave izvorne konavolske zelene Menestre. A u Konavlima je na ovoj manifestaciji nemoguće proći bez primoraca. Drago me da ih pratim zato što doista daju izvrsne rezultate. Mirisi Božića u Konavlima doista čuvaju tradiciju, običaje, što znači identitet hrvatskog naroda ovdje na jugu Hrvatske. I doista su napravili veliku stvar. Prije svega ujedinili su sve proizvođače, kako hrane, tako i vina. I imaju se čime podičiti u Konavlima i mislimo da ovakav pristup i prezentacija baštine i naravno svi, prije svega običaja, ali istovremeno i hrane i recepata, svega onoga što čini ovaj kraj tako zanimljivim. I vjerujem da privlači veliki broj ne samo Konavljanja i ljudi iz grada, iz Primorja i iz drugih dijelova županije, već iz cijele Hrvatske, a vjerujem da će privlačiti iz inozemstva, jer ovo je manifestacija koja zaslužuje pozornost u ovim doista predivnim božićnim vremenima i u tom smislu podržavamo i Ministarstvo turizma naravno podržava ovakvu jednu manifestaciju i vjerujemo u dugi život manifestacije. Naravno, u glavnoj ulozi su Konavljani i njihovi običaji. Načelnik općine više nego zadovoljan. Ma, u nas je Konavljima, u svemu smo najbolji. Pa i ovi 11. miris i, ne znam, događanja u Cavtatu, svake godine sve bolje i bolje. I to je sasvim normalno. Mi smo na to naučili u Konavljima. Gospar Lasić svjestan je i koliko je truda uloženo u mirise Božića. Pa sigurno je teško i zahtjevno, ali je tu puno ljubavi i odricanja ovih ljudi koji to organiziraju. Ipak je to jedan teret. I to je sve, to su većinom ljudi volonteri, ali to je jedan vrijedan trud i rad, a osim toga na jedan način neki naši tradicijski se običaji sačuvaju i čuvamo ih i prenosu se i na buduće generacije sigurno. Tempo Konavle Primorje nastavlja naš idući sugovornik koji projekt Mirisa Božića prati gdje bod od početka. Da, županija ih doista prati i s velikim zadovoljstvom konstatiramo da su prvaci ruralnog turizma ne samo u našoj županiji nego i puno šire.
i ja im doista čestam na ovim uspjesima, da se to održalo ovoliki broj godina i da uvijek bude poneka novina, što je dobro jer se jednom novom svježinom ide dalje i jednostavno to je način kako oživljeti ruralno područje i van turističke sezone. Znamo da u Konavlima imamo smještajne kapacitete koji su dobro popunjeni, dakle izvan samog Cavtata i donekle Molunta, a preko zime je to puno teže i evo ovo je način na koji se može aktivirati OPG-ovi, podići malo ljude, prikazati ono što imamo u našoj baštini i sama pohvala. No, nije u Konavlima samo turizam na zdravim nogama. Naša iduća sugovornica ovaj sektor podiže na više nego zavidnu razinu. Ako ćemo gledati na jedan muzej, koji je eko muzej koji se bavi i suvremenošću i prošlošću i budućnošću, meni je to super, mene to stvarno veseli jer se u muzeju okupi jedan ogromni broj ljudi i svi su oni na neki način vezani za zavičaj, oni u svojoj ponudi turističkoj imaju jako veliki dio baštine, tako da to je jedan dobar spoj. Ja bih samo zaključivala da se mi dosta dobro nosimo s ovim što gubimo baštinu. Onako, mislim, dosta dobro u odnosu na sve naše susjede, nekako nam je svima jako stalo. Mi se međusobno i ne slažemo puno puta, ko će više, ko će bolje. Tako da je to recimo nešto što su Konavle ispred ostalih možda. Mirisi Božića su otvoreni i nek potraju. Amen da Bog da. U Mokošici ispred kafe bara Kis sinoć je održana humanitarna akcija pod nazivom Mokošica za Anastaziju. Tamo je bila i naša ekipa. Mokošanke i Mokošani još su jednom pokazali kako imaju veliko srce. Ovaj put pomoć se prikupljala za malenu Anastasiju kojoj za operaciju treba 157.000 kuna. Naravno, u Mokošici se ovom prilikom moglo štošta kupiti. Ljudi su se stvarno je pokazali, donijeli su nekakve svačice što su doma imali, stavili smo to sve po 15 kuna. Tako da lijepo je onaj prodano. Prvo su bile neke veće stvari, ne znam, kikare, medići, slatkiši, a onda sve manje i manje. Uglavnom, sol je bio pun, a sad je skoro prazan, pa eto, išlo je svašta nešto. A gdje se djeluje humanitarno, tu su i Primorci. Da, obavezno vazda. Kada humanitarno vazda, to da zovemo. Kako ljudi reagiraju kad vas vide? Odlično, bude lijepo, dobro su. Naravno, bez maskote i likova iz crtanih filmova nema ništa. Ovaj put uhvatili smo Meda, kojeg je Maša pustila na kraći razgovor. Medo je došao da malo razveseli ove mališe i da pomognemo malenoj Anastaziji. Ali imam problem večeraj. Nema mi Maše. Nestala mi Maša. Koliko vidim kroz ovu maskotu, vidim da je veliki odaziv. A dječica su se slikavala sa Medom, očito im je Medo zanimljiv. Jedna od organizatorica zadovoljna manifestacijom. Ja stvarno moram pohvaliti plesnu skupinu Lazareti koja se apsolutno uvijek odazove svakoj humanitarnoj akciji, također i 3V. Bile bi i druge, ali su zauzete. Dubrovnik ima veliko srce i uvijek se svi priključe svim akcijama, samo kad ih nazovete svi dođu. Bilo je divno vidjeti Primorsku ljeru ovdje večeras, maskote, ljudi koji su se obukli u Meda, Mikija, Minjona, Mašu i ostalo. I trio Estam koji nas je zabavljao večeras. I ništa od ovoga ne bi bilo da ljudi nisu došli tu, doveli svoju djecu i pripomogli da se ovo ostvari večeras. Stupila sam u kontakt sa Anastazijinom mamom. Anastazija je, kako znamo, četverogodišnja curica kojoj slušni živac odumire i u siječnju 2019. mora napraviti operaciju. Jednu pužnicu ima, druga je treba da, kako smo već 100 puta rekli, da čuje mamin glas i sve ostalo. Ja se nadam da ćemo mi uspjeti bar pri pomoći skupiti te novce. Ne treba ni sumnjati kako će Rijeka Dobrote i ovaj put uroditi plodom. Ovog vikenda upaljena je posljednja adventska svijeća na vijencu ispred Kneževa dvora. Paljenjem četvrte ujedno posljednje svijeće na adventskom vijencu završen je program pod nazivom Tvoje svjetlo daje mi nadu. Obred je predvodio katedralni župnik Don Stanko Lasić. Evo tu smo pred Božićem, najvećim i najdražim blagdanom i svi smo nekako uzbuđeni.
i nadamo se evo da će sve proteći mirno, veselo, da će naš grad još jedan put zasjati u punom svjetlu, da ćemo jedni druge darivati, jedni drugima čestitati, jedni drugima oprostiti ako ima kakvih uvreda i da će doista Božić biti blagdan mira za sve nas i za sve one koji dođu u naš grad i koji budu zajedno s nama slavili Božić. Lasić je kazao da Betlehem nije samo zemljopisni pojam, već je on posuda gdje se rađa mogućnost novoga. Ma evo, Betlehem je dakle svugdje gdje se nešto novo rađa, gdje se ljudima nudi sadržaj koji je potreban gladnima, kruha, žednima, dakle isto tako piće, bolesnima zdravlje, ali isto tako svima je potreban onaj mir, onaj mir koji je božićni dar, slava Bogu na visini, a mir ljudima dobre volje, neka bude sve to više tih dobrih ljudi dobre volje koji će božićni mir onda dijeliti sa svima, a osobito sa onima koji su najpotrebniji, koji su zapostavljeni, koji su bolesni, koji su odbačeni, koji su prezreni i evo, želio bih da u našem gradu ne bude takvi. Čast da upali posljednju adventsku svijeću pripala je zamjenici gradonačelnika Orlandi Tokić. Nadam se da ćemo u ovom tonu u kojem smo danas upalili svijeću, dakle jednom mirnom tonu, božićnom, sa božićnim pjesmama koje su nam otpjevali katedralni zbor, da ćemo nastaviti i ovih sljedećih božićnih dana u krugu obitelji, u našem lijepom uređenom gradu, uživati u Božiću i dočekati naravno Božić i rođenje Isusovo. Program paljenja četiriju adventskih svijeća organizirali su grad Dubrovnik i Vijeće za katehizaciju i novu evangelizaciju Dubrovačke biskupije, a svake subote za obred je bila zadužena druga gradska župa. Gospino polje ovog je vikenda ugostilo više od 200 stolnotenisača iz četiri države. Među stolovima je bila i naša ekipa. Na drugom međunarodnom otvorenom božićnom turniru u stolnom tenisu u Gospinom polju nastupila su 204 sudionika iz četiri zemlje – Hrvatske, Bosne, Hercegovine, Crne Gore i Srbije. Evo stvarno, ovo su prelijepi dani u Dubrovniku. Za advent podarili smo našem gradu jedan lijepi kamp za našu regiju, za cijelu županiju. Tu su djeca odradila i naučila mnoge stvari. Dogovorili smo lijepe stvari sa vrhuškom Hrvatskog stolnoteniskog saveza, da nas prate, da ovo bude tradicionalno, da ne samo ove godine rade kamp, nego da to bude i u buduće, tako da smo zadovoljni. A evo i danas je to šlag na tortu, dakle evo turnir gdje će učestvovati 204 natjecatelja, dakle sportašica i sportaša iz četiri zemlje. Tako je drugi božićni turnir u stolnom tenisu okupio više od 200 sudionika iz 20 klubova. Pa prekrasno, ja osobno se ovdje u Dubrovniku uvijek osjećam kao da sam kod kuće iz jednog jednostavnog razloga što su ovdje ljudi na čelu sa Marinkom Dropulićem koji su, imaju dušu, sve rade sa srcem, automatski sa time je atmosfera predivna, tako da je zaista veliko, veliko zadovoljstvo raditi. Koja je tajna dobrog uspjeha i muške i ženske reprezentacije u stolnom tenisu? To je sad malo jedno kompleksnije pitanje, ali evo, ovako kratko, naše podneblje opće je poznato, jel, da obiluje sa brdo talenata i kod dječaka i kod djevojčica. I zatim taj jedan individualni rad, mi imamo nekoliko niz stručnjaka, jel, koji su u stanju dovesti igrača do samoga vrha, evropskog i svjetskog, tako da kao i svim ostalim nekim sportovima gdje radimo mala čuda, tako i u stolnom tenisu. Na turniru su bile zastupljene sve starosne kategorije od djece do veterana. Pa evo ga, ovo je jedno fenomenalno događanje. Hrvatski stolnoteniski savez prati Dubrovnik i njegov rad. Dubrovnik je regionalni centar. Napravili smo jedan mali kamp sa djecom, pokazni trening za trenere i kolega Karković, izbornik, i ja smo održali jedan seminar za trenere, tako da smo izuzetno zadovoljni radom i razvojem stolnog tenisa u Dubrovniku. A ovaj turnir, evo ja ću staviti prigodom toga i ovu kapu, božićni turnir je samo šlag na tortu jednog veselog završetka godine koji je postao tradicionalan i vrijedni ljudi Libertasa su napravili atmosferu za tu djecu i od srca im čestitam. Sretan Božić svima, Dubrovčanima, svima u Hrvatskoj, stolnotenisačima i gostima koji su došli na ovaj prekrasan turnir. Ovo će se vjerojatno održavati svake godine i htio bih pohvaliti inicijatore
Stoltenski klub Libertas na čelu sa Marinkom Batulovićem, koji su napravili izuzetno dobru stvar i atmosferu za ovu djecu. Na ovom turniru nisu sudjelovali samo stolnotenisači, već su se i u stolnoteniskim vještinama okušali djed Božićnjak i Medo, koji su najmlađima, ali i onima malo starijima, dijelili prigodne poklone. Iz policijske uprave Dubrovačko-neretvanske javljaju o eksploziji automobila na području Pobrežja. U noći 24. prosinca oko 1 sat na području Pobrežja došlo je do eksplozije osobnog vozila dubrovačkih registracija. Iako će se više o eksploziji znati nakon očevida, poznato je da je automobil u vlasništvu 45-godišnjaka s Pobrežja. Unutrašnjost vozila je uništena, dok ozlijeđenih osoba nije bilo. Najbolji božićni poklon gradu i građanima jučer je dobio vaterpolo klub Jug. 27. finale Kupa Hrvatske, odlične obje momčadi, a na kraju isti pobjednik kao i protekle 3 godine. Mladost je odigrala odličnu utakmicu, ali nije uspjela zaustaviti Jugov niz, jer je i Jug također bio dobar. Xavi Garcia je po prvi put u karijeri kapetan, te je kao prvi među jednakima po prvi put imao čast podignuti pobjednički pokal, a to je njegov 7. uzastopni trijumf u Kupu Hrvatske. Badnji dan u Dubrovniku je poseban po mnogo čemu, a osim što je stradu najljepši upravo na današnji dan, badnjak u gradu obilježila je i Linđova kolenda. Više o svemu donosimo u današnjoj temi dana. Badnji dan mnogima je jedan od najdražih dana u godini koji provode u krugu svojih najmilijih. A kako tradicija nalaže, Dubrovčani su ga započeli žiravanjem sredunom i nazdravljanjem. Pa za mene taj badnji dan uvijek poseban, nekako imamo tradiciju, cijela ekipa još od srednje škole, početka srednje škole, dakle 15 do 16 godina cijela ekipa se okuplja prvo ujutro u gradu na badnje jutro, a potom popodne neki 5-6 sati pa sve do ponoćka se kolendava. I to je jedna posebna atmosfera, koliko god nekada brzo nam dođe taj Božić, evo i sad meni parada je 1.9. bio jučer, ali onda to badnje jutro nekako osvježi sve ljude i cijela ta ekipa koja se drži na okupu zajedno sa svim našim familijama je presretna, zadovoljna. Pa sigurno jedan od najljepših dana u godini, s obzirom da jedino mi u Dubrovniku to na ovaj način to slavimo, tako da evo i svi iščekujemo Božić, vesela atmosfera i svim našim sugrađankama i sugrađanima koji slave želim sretan badnji dan i naravno sutra ćemo čestitati Božić. Pa badnje jutro na Stradunu je stvarno nešto posebno, to je dan koji čekamo cijele godine. Ove godine su nam najavili kišu pa smo se bojali kako će to biti, ali naravno da je ispalo super, nadamo se da kiše neće biti do kraja dana. Ovo je nešto što treba doživjeti, dolaze iz Zagreba i drugdje da bi bili tu, a mi koji smo tu isto jedva dočekamo ovaj dan, tako da nešto posebno, mislim da slika govori više od riječi. To je jedna tradicija lijepa i trebamo je svi skupa držati. Evo, s obitelji, evo, sa suprugom i 3 djece sam tu, evo, svake godine i bitno je to zadržati jer ova jedna tradicija blagdanska, božićna je važna za sve nas. A neizostavan dio badnjih dana je naravno kolenda. Linđovci su tradicionalno zakolendali duž cijelog Straduna, no ove godine imali su jednu postaju više. Kažu da je bila tradicija prije da biskup dok je živio u gradu trata kolendare, pa evo i budući da sam se vratio u grad, normalno je da se ponovno uključim u tu tradiciju. Drago mi je da mogu biti dio te tradicije. Sretan badnjak, na zdravlje. I naravno svima želim sretan Božić. Ove godine smo počeli županijske naše bolnice iz Smedareva, spustili smo se ispred turističke zajednice, evo hvala Bogu bili smo ispred Skalina Svetog Laha i posebno nam je zadovoljstvo. Od ove godine uvodimo jednu novu tradiciju, novo mjesto, znači biskup nam se vratio u grad i evo upravo smo po prvi put u gradu kolendali ispred biskupskog dvora. A nakon biskupa Linđovci su uz limenu glazbu zakolendali i gradonačelniku, koji je točno u podne uputio svoju čestitku svim građanima. Nek nas upravo ovaj osjećaj Božića svakodnevno podsjeća na to da svojim primjerom i djelovanjem širimo toleranciju i uvažavanje u društvu u kojem živimo i djelujemo. Uz riječi naše tradicionalne dubrovačke kolende, Božić, eto sutra sviće, nek se pjeva, nek se viče, po milosti gospodina mnogo ljeta i godina.
svima vama i vašim obiteljima čestit i blagoslovljen Božić. Kolendari će po tradiciji s pjesmom nastaviti večeras, nakon čega će vjernici pohoditi svete mise ponoćke. Većina Hrvata je protiv uvođenja eura kao nacionalne valute. Više o svemu donosimo vam u poslovnim minutama. Većina Hrvata je protiv eura. Na europskoj razini najviše ih brine imigracija i terorizam, a na nacionalnoj nezaposlenosti i ekonomska situacija. U porastu je i broj Hrvata koji imaju pozitivnu sliku o Europskoj uniji, dok opada broj onih s negativnom slikom, pokazuju rezultati jesenskog eurobarometra. Istraživanje za jesenski eurobarometar provedeno je od 8. do 22. studenog u 28 zemalja članica, u 5 kandidacijskih zemalja. U odnosu na proljetni eurobarometar, postotak potpore za euro u Hrvatskoj pao je za 6 postotnih bodova. Najveću potporu euro ima u Sloveniji 86%, zatim u Luksemburgu i Estoniji 85%, dok najmanje bilježi podrške u Danskoj sa samo 30%. Uoči sutrašnjeg blagdana Božića diljem Dubrovačke biskupije večeras će se služiti prigodne mise ponoćke. U Dubrovačkoj katedrali ponoćku će služiti dubrovački biskup monsignor Mate Uzinić. U sklopu Dubrovačkog zimskog festivala 26. prosinca na Stradunu će koncert održati Željko Bebek s početkom u 21 sat. Prije toga na Stradun u podne stižu motomrazovi. 27. prosinca u 20 sati u Franjevačkoj crkvi koncert je dubrovačkih solista Klapa i Zborova, a u 21 sat na Stradunu nastupaju dubrovački bendovi. Dežurna ljekarna za ovaj tjedan je ljekarna u Gružu. Danas je prevladavalo oblačno vrijeme, puhalo je umjereno jugo, a najviša dnevna temperatura zraka kretala se između 12 i 16 stupnjeva. Sam Božić donosi nam pretežno sunčano vrijeme, ali tijekom dana će puhati umjerena bura koja će slabiti prema kraju dana. Jutarnja temperatura kretat će se između 5 i 8 stupnjeva, a najviša dnevna između 5 i 10. Gruž i Lapad mjerili su 14 stupnjeva, Gorica 16, Mokošica, Župa Dubrovačka, Gruda i Cavtat 15 stupnjeva. Korčula, Mljet i Lastovo mjerili su danas 16 stupnjeva, Vela Luka 17, Ploče, Vid i Metković 15 stupnjeva. Biometeorološke prilike bit će povoljne pa se kod osjetljivijih ljudi na vrijeme ne očekuju poteškoće uzrokovane vremenom. Zbog hladnijeg vremena važno je obratiti pozornost na zaštitu od hladnoće, osobito u jutarnjim satima. Kićenje, bora, darivanje i puni stolovi standardni su božićni običaj. Ipak, oni se razlikuju diljem svijeta. Više u Libertas hashtagu. Pripreme za Božić počinju s hranom, slanjem božićnih čestitki, ukrašavanjem kuće te pripremanjem darova. U Velikoj Britaniji na badnjak se čarape vješaju na rubove kreveta ili na dimnjak, gdje im djed Božićnjak ostavlja darove. Božić započinje otvaranjem darova te ručkom, nakon kojeg se putem televizije prati govor kraljevske obitelji. Za vrijeme božićne večere običaj je posluživanje božićnog pudinga u kojem se nalazi neko blago. Velika Britanija je bila prva država koja je kao božićni ukras počela koristiti i melu. U Francuskoj na badnjak djeca ostavljaju svoje cipele pokraj kamina kako bi im djed Božićnjak donio darove. Na sjeveru Francuske djeca se daruju 6. prosinca, na dan Svetog Nikole umjesto na Božić. Odrasli se međusobno daruju na Novu godinu. U Italiji se darovi izvlače iz takozvane urne sudbine u kojoj se uvijek nalazi jedan dar za svakog. Djeca svoje poklone mogu otvoriti tek na Tri kralja. Prema tradiciji darove im donosi ružna vještica po imenu La Befana. La Befana je trebala posjetiti novorođenog Isusa, međutim zakasnila je i od tada luta svijetom, ostavljajući darove u svakoj kući s djecom. Kršćani u Indiji ukrašavaju drva banane ili manga. Kao ukrase koriste i male uljne lampe koje stavljaju na krovove i zidove svojih kuća, te crveno cvijeće kojima ukrašavaju crkve. Daruju članove obitelji, a siromašnim ljudima daju bakšiš.
I bilo je to sve u vijestima Libertas televizije. Sve što ste propustili možete pratiti na našem portalu liberoportal.hr, a i dalje nas možete pratiti uživo putem live streama na libertas.tv. Do sljedećih vijesti, lijep pozdrav!